Dobar dan i dobrodošli u Planet 3. U prvom dijelu ugostit ćemo Leonarda Bresana, predsjednika Primorsko-goranskog KOHOM-a, vezano uz najavljeni štrajk liječnika, a u drugom dijelu dolaze nam Martina Voštić i Renato Stanković iz Kastavskog poduzetničkog inkubatora KASPI. Kao uvod u prvu temu pogledat ćemo prilog Monike Injac. Riječki liječnik obiteljske medicine Leonardo Bresan samo jedan od ogorčenih liječnika u Hrvatskoj. HZZO određuje samovoljno neke limite koje je spreman platiti, bez obzira da li mi pružali zdravstvenu uslugu u cijelosti preko toga. Sve ono što je preko nekog limita koje samovoljno određuje HZZO, isti nama ne plati. Znači, svaki pacijent, svaki građan ima pravo na zagarantiranu zdravstvenu zaštitu i normalno da u slučaju potrebe mora ići kod svog liječnika. No, međutim, njegov liječnik, pogotovo mi, nećemo biti plaćeni za sve ono što odradimo i pružimo pacijentu. Priložio je dokument iz kojeg je vidljivo da mu HZZO ne priznaje cijeli račun zdravstvenih usluga koje je pružio svojim pacijentima. Konkretno za moj slučaj ono što je meni HZZO odbio priznati izvršenog rada u prošloj godini, to je nešto preko 2000 kuna mjesečno koje sam ja iz svog dohotka financirao. Znači, to su sve postupci koji su pruženi našim pacijentima, mojim pacijentima, ali sam ja iz svog dohotka platio kompletan potrošni materijal koji je potrošen prilikom pružanja zdravstvene zaštite, lijekove, sanitetski materijal, struju, vodu i tako dalje. Sve što je vezano za tu uslugu sam ja platio HZZO praktički. Liječnik radi cijeli svoj radni vijek u korist drugih, zapostavljajući svoje potrebe i potrebe svoje obitelji, a uopće ga se ne cijeni, nastavio je Bresan. Mi smo prekoračili granicu objektivne i subjektivne izdržljivosti u takvim uvjetima rada i zaista mladi bježe iz sustava. Mi stari još uvijek to držimo na svojim leđima, ali ne znam koliko dugo ćemo moći. Zdravstveni sustav puca po šavovima i zato će nezadovoljni liječnici prosvjedovati 18. ožujka na Markovom trgu u Zagrebu. Čini mi se da je to zadnji dokaz da više tako sustav ne može disati i zato sam i napisao da meni će biti najlakše nakon prilikom stjecanja uvjeta za mirovinu otići u mirovinu i prepustiti stih i svojih preko 2000 pacijenata u skrbi. Da li je to u redu prema njima, a da li je u redu prema meni da ja svaki mjesec budem uskraćen za 2000 kuna iz svog dohotka. Već godinama liječnici obiteljske medicine žale se da su preopterećeni. Naravno da smo preopterećeni jer nas ima sve manje i manje. Potrebe stanovništva su sve veće i veće. Eksponencijalno rastu administrativne potrebe jer svak traži nešto za nekog pacijenta od suludih potvrda da ja izdam pacijentu da je on živ, da bi mogao steći nekakve prihode od nekog kredita, banke, penzije itd. Mi se u sustavu prestajemo baviti medicinom i samo servisirati sve moguće zavode, ministarstva. Broj liječnika u obiteljskoj medicini je nažalost sve manji, a ako se nešto ne poduzme, situacija će u godinama koje dolaze biti sve gora. Prosvjed prije dva tjedna nije apsolutno ništa za sada promijenio. Ne poduzima se ništa da bi se olakšalo liječnicima, naravno posljedično i pacijentima, pa je najavljen i štrajk liječnika. S nama je gospodin Leonardo Bresan, liječnik, predsjednik Primorsko-goranske koordinacije Hrvatske obiteljske medicine. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Štrajk liječnika je za sada ostao jedina opcija. Znali se, imate li u planu možda kada će biti i koliko dugo će trajati? Pa ja mogu reći neka moja očekivanja, no međutim legalisti smo i želimo to provesti svi liječnici pa i sve udruge koje su se organizirale i u to involvirane. Želimo svi postupiti strogo prema usvojenim zakonima. Tako da postupak ide svojim tokom. Naravno, najprije je zakonom predviđen takozvani postupak mirenja, tako se zove, koji može trajati tjedan ili dva, to ovisi od dviju strana koje su involvirane u taj postupak i ako takav postupak ne uspije,
i vjerujem da neće uspjeti, jer je premalo vremena da jedno ministarstvo koje je po znanju i po broju ljudi podkapacitirano riješi ono što nije uspjelo riješiti unazad 14-15 godina. Onda se pokreće postupak štrajka ili obustave rada. I to nositelj toga jedini je ovlašteni da donese odluku o štrajku, o datumu, o načinima i tako dalje je Hrvatski liječnički sindikat u tom slučaju. Naravno, liječnički sindikat ima potporu i organizacijsku i logističku svih udruga u zdravstvu, jer je to pitanje svih nas. Neću reći da je to nama svima u zdravstvu, pa i našim sestrama, postalo pitanje života ili smrti, ali pitanje opstanka svakako jeste. Da, definitivno. Ministar Beroš je za ponedjeljak pozvao na sastanak udruge. Što očekujete od tog sastanka? Pa ne očekujem baš ništa. Mislim, očekujem njegovo iznenađenje. Kad ga se upoznam s nekim stvarima, znam da će reći da nije bio upoznat s ovime, s onime i tako dalje, iako je odgovorna osoba na čelu jednog sustava, vrlo bitnog za potrebe svih građana u ovoj državi. I ne vjerujem da će se iz tog kratkog susreta nešto moći izroditi. Da, svi nekako glume iznenađenje, a nije to problem koji je sada nastao. To je problem koji je već dugi niz godina ovdje, ali se nitko njime ne bavi. Da, mi o tome govorimo, upozoravamo na sve te probleme koje se gomilaju. U zadnjih 14 godina konkretno je i koordinacija Hrvatske obiteljske medicine ponudila, dostavila cijeli niz rješenja za svaki pojedini problem koji se pojavio, što god rekli neki u vrhu ministarstva, kao što je državna tajnica Bubaš, koja očito kao mlada je tek došla tamo, pa ne zna s čime će se morat suočiti, pa se začudi kad se nešto spominje. Trebalo bi malo skinuti prašino sa svih tih ormara i ladica, izvući sva rješenja, a to su hrpe dokumenata koje su dostavljena ministarstvu u zadnjih 14 godina. Ne vidim da će u ovom, kako je sad ekipirano ovo ministarstvo, uspjet u očekivanim rokovima išta od toga riješiti. Predugo sam u sustavu da bi bio tako naivan. Javio se i premijer, rekao je da će provjeriti plaće liječnika. Pa ne znam, li se javio iz Ukrajine, gdje je pobjegao malo da skrene pažnju sa problema u državi, pa da se okrenemo svi onome što se dešava na drugim mjestima u svijetu. Mislim, on je na čelu jedne države koja, neka mi bude oprošteno, je veličine jednog kvarta u jednom New Yorku ili još manjeg kvarta u jednom Tokiju. Tako da, ako govorimo o nekim svjetskim razmjerima, i ako unutar jednog takvog malog broja ljudi ne uspije organizirati i osigurati njihove potrebe, to je zaista žalosno. Naravno da se ovdje radi i o plaćama, ali tu je i puno drugih stvari. Na primjer, liječnici imaju toliko administracije za rješavati da je to nevjerojatno. Da, to je nered. To je nered koji je nastao u sustavu, jer ne postoje konkretni niti algoritmi, niti postupci, postupnici, niti nekakvi protokoli kako se u određenim situacijama i u određenim potrebama treba i mora postupati. I onda se uvijek na terenu radi, svi su zdravstveni djelatnici prisiljeni improvizirati. Naravno, ako je nekakva izvanredna situacija, to mogu shvatiti, ali ako se takve situacije ponavljaju i postanu pravilo, onda je zaista sustav prepušten jednom općem kaosu. I to je ono što ubija volju mladima da bi, ne samo da bi radili u sustavu zdravstva nakon, u našem sustavu zdravstva nakon diplome, jer odlaze vani gdje ih se ne tretira kao nekako roblje, nego pao je drastično uopće interes za medicinu, za studiranje, kako na fakultetu, tako i na srednjim školama,
što se tiče i medicinskih sestara, čiji je nedostatak isto tako kroničan, ali kroničan u smislu da je ta kronična potreba zaista sada postala akutna, jer nam slijedi jedna smjena generacija o kojoj smo počeli govoriti prije 15 godina, upravo nam je pred nosom i jednostavno će zaista se blokirati kompletan sustav pružanja zdravstvene zaštite stanovništvu. Vraćam se malo na administraciju. U dopisu prije samoga prosvjeda pisalo je da liječnici 60% svoga vremena odrađuju administraciju, a čekaonice su i dalje pune. Nije problem u administraciji kao takvoj, da se ne bi krivo shvatilo da smo mi protiv administriranja. Znamo da svaka djelatnost, svaki posao nosi određeno vrijeme potrebno za zapisivanje, evidentiranje izvršenog rada. Mi govorimo o 60% ne zdravstvene administracije, odnosno o administriranju nečega što ne spada u naše ordinacije. I to je jednostavno nedozvoljeni gubitak vremena i pažnje i koncentracije umjesto da se bavimo sa zdravstvenim problemom onoga ko nam se obratio za pomoć. Često puta se zna reći da su i na primarnoj razini naše ordinacije, odnosno čekaone, kao prazne su, nema nikoga, ne može ih se dobiti na telefone i stalno se žale na posao. Ja pozivam svakoga da dođe jedan dan i da provede jedan, dovoljan je samo jedan radni dan sa svojim izabranim liječnikom, da vidi čemu je izložen, što mora sve odraditi, ali neka se ne zaboravi da za svaki potpis, za svaki čin, za svaku odluku liječnik odgovara privatnom imovinom, kao prvo. I drugo, da je svaka moja pogreška kao liječnika u Hrvatskoj još uvijek atavistički u nekakvim europskim razmjerima predstavlja kazneno djelo. Tako da je napetost u donošenju odluka puno veća kod mlađih koji su suočeni sa time na što nisu bili spremni, jer ih studij ne može pripremiti. Jasne. Da se bave tuđim poslovima. Mi stari već pucamo po šavovima jer nikako da se od nas maknu tuđi poslovi i onda imamo ono što imamo, odnosno ono što ćemo sad uskoro za godinu ili dvije dobiti. Ljudi nekako imam osjećaj da ne shvaćaju da to nije problem liječnika, nego će biti problem svih nas koji ćemo ostati bez liječnika, zato što već sada se za neke pretrage čeka po 600 dana. Da, pa ja, to je ono što ja i svojim pacijentima objašnjavam. Prije nekoliko godina je nas 250 protestiralo i prošli smo kroz centar Rijeke da ukažemo da je i u ovoj županiji problem. Prije nekoliko dana, odnosno par tjedana, smo se našli i na Markovom trgu da malo jasnije ukažemo da sat na toj tempiranoj bombi upravo otkucava zadnje sekunde. I objašnjavam svojim pacijentima da nismo mi to učinili radi sebe, nego smo učinili radi njih, da moji pacijenti, odnosno naši pacijenti, mi to objašnjavamo, ne bi ostali bez osiguranja potreba za zdravstvenom zaštitom. No međutim, ja ne vidim da je na ulice izašlo u znak protesta protiv urušavanja sustava onoliko ljudi koliko, na primjer, izađe kad se vrati reprezentacija 20-torice, 30-torice mladih igrača koje trče za jednom kožnatom loptom. Mislim, ja malo karikiram, ali je žalosna istina. Da, kruha i igara, nažalost. Točno, točno. Malo ću pročitati par činjenica što se tiče konkretno naše županije. Od 157 liječnika obiteljske medicine u Primorsko-goranskoj županiji 68 ih je starije od 60 godina. Najkasnije za 5 godina morat će raditi, nažalost, iz mirovine. Već sada više od 40 liječnika u županiji radi iz mirovine. Dakle, samo Primorsko-goranska županija u idućih 5 godina mogla bi izgubiti gotovo polovinu obiteljskih liječnika.
Točno. I ja ću reći da je to taj problem prepoznat i na lokalnoj razini kroz upravne odjele za zdravstvo, kroz skupštinu, kroz instituciju župana i tako dalje, ali svi se uvijek pravdaju s drugima. Kada se govori o specijalizaciji, da li to mora financirati specijalizacije za mlade liječnike i drugi? Da, ali to nije odgovornost lokalne uprave. Da, ali to nije odgovornost regionalne uprave. Nikad nije ničija odgovornost. Sustav se raspada ko staro prekuhano meso. I već sada, evo, stiže nam turistička sezona. Planovi su, a to su želje, je za otvaranjem 20 turističkih ordinacija. Ja ne znam gdje će se naći 20 liječnika za turističke ambulante u trenutku kad nama trenutno 150 je liječnika, ali na 167 ordinacija. Imamo 10 ordinacija gdje nemamo stalnog liječnika, što ugrožava zdravlje i život pacijenata koji pripadaju takvoj jednoj ordinaciji jer nemaju nekoga ko ih trajno prati. To je isto kao da imate dijete, malo dijete koje ide iz udomiteljske obitelji u udomiteljsku obitelj u toku rasta i razvoja, pa da vas vidim s kakvim će trauma ili oštećenjima zdravlja tako dijete izaći. To je isto i za zdravstvenu zaštitu. Tako da već sada u nekim dijelovima naše županije ne postoji ko će osigurati zdravstvenu zaštitu pacijentima. A u idućih 2-3 godine će definitivno sve stati jer toliko novih jednostavno nema ni na fakultetu. Mi da, kad bismo željeli u Hrvatskoj pa i u našoj županiji osigurati adekvatan broj zamjena, znači novih liječnika za one koji će otići u mirovinu, nadam se da nećemo umrijeti na radnom mjestu, trebalo bi sve studente koji diplomiraju na Medicinskom fakultetu u Rijeci, konkretno svake godine svih poslati na specijalizacije iz obiteljske medicine kroz 5-10 godina, samo to, bez ikakvih drugih specijalizacija, da bi se održao temelj pružanja zdravstvene zaštite. Staćemo mi, to je sistem spojnih posuda, stanemo li mi, urušit će se kompletna zdravstvena zaštita i u bolničkom sektoru, ali su vam tamo onda posljedice puno veće zbog objedinjenog hitnog bolničkog prijema, zbog kirurških struka, gdje ćemo imati, ja predviđam, ipak porast neočekivanih incidenata i smrtnih ishoda. To uopće nije dobar smjer koji smo uhvatili. U krajnjem slučaju uvijek mogu vas staviti da radite preko vremena. Da, ali problem je, za razliku od bolničkih, svi liječnici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti rade i preko vremena da bi nekakav minimum održali, ali mi nemamo mogućnost, nije predviđeno evidentiranje prekovremenog rada. Mi ga moramo izvršiti, taj rad naravno da neće biti plaćen, pa i jedan određeni dio, 10, 15, 20% onog odrađenog našeg rada, ni to neće biti plaćeno. Tako da je pitanje onih izjava kako ministra zdravstva, tako i predsjednika vlade o uvećanju prihoda. Da, ako vi natjerate čovjeka da zbog vlastite savjesti poveća, odradi dvostruki broj sati mjesečno, da odradi 300 sati, onda očekujete da će on, da postoji mogućnost da on uveća i svoje prihode, jer će valjda taj rad biti i plaćen, da uveća recimo za 100% ako radi 200%. No, međutim, njemu će biti plaćeno samo 20%. I njegovi prihodi će biti uvećani za 20% sa poslom od 200%. Mm-hmm. Tako da onih 43%, ne znam od čega su dobiveni ti podaci. Evo za kraj, što biste poručili mladim liječnicima ili onima koji tek planiraju pisati medicinu? Osim nemojte. Da. Pa što bi? Ja bi samo preporučio mladima koji sada
su pred diplomom ili na završnim godinama studija, da se stvarno odluče za prvenstveno obiteljsku medicinu, ne samo nju, nego i primarnu pedijatriju i svega toga. Da, i primarnu ginekologiju. Ta nam isto će nam početi nedostajati. Ali prvenstveno obiteljsko jer je najbrojnija, da ih ima što više na raspolaganju, da se drže savjeta nas starih, dokle možemo, jer im možemo dati iz iskustva i radnog i životnog dosta kvalitetnog savjeta kako opstati u ovakvom sustavu. Da, trebalo bi reći nemojte, ali još uvijek nisam to u sebi sažvako da bi mogao tako nešto izjaviti javno. Evo, nadam se da će sve ovo, ako ne već promijeniti cijeli sustav, a znamo gdje živimo, bar ga dobro prodrmati. Hvala puno što ste bili s nama. Ne znam što vam reći, nego držite se i vi i svi ostali liječnici. Držimo se svi, ma i građani. Pozivam građani, ja sam jedan put rekao da nema sreće dok ljudi ne izađu na ulice. Ne mora biti kao u Francuskoj da sad se pale kontejneri. Ali neka ljudi izađu na ulice, neka se osvijeste jer se radi o njihovoj koži. Točno to, baš o njima se radi. Pardon. Osim za liječnicima i drugim medicinskim osobljem, traje potraga i za sezonskim radnicima. Pogledat ćemo prilog Klare Peranić. U preduskrsno vrijeme na Zavodu za zapošljavanje već je godinama trend rasta potražnje za sezonskim zanimanjima. Kuhari, konobari, recepcioneri, turistički animatori, čistačice, prodavači i to. Ali vide se trendovi promjena tržištu rada, tako da su nam ove godine maseri se probili u prvih 15 zbog toga što je sve više wellness ponuda. Trendovi se mijenjaju, a mijenja se i kadar. Ubrzano opada broj zahtjeva za sezonskim zanimanjima na nacionalnoj razini, a povećava se broj izdanih radnih dozvola za strance. Zbog toga što su naši poslodavci uvidjeli da teško popunjavaju svoje potrebe za tim radnicima, ili djelomično ili u cijelosti, tako da su zapravo neki način se smanjio broj oglašavanja jer su se opredijelili za uvoz državljana trećih zemalja, znači za dolazak državljana trećih zemalja. Jedan od onih koji je svoju zemlju zamijenio Hrvatskom je i Nemanja, koji je 2018. godine počeo raditi kao konobar tijekom ljeta, ali je naposljetku odlučio da je cjelogodišnji rad u ugostiteljstvu puno bolja opcija od sezonskog. Previše radnih sati. Jednostavno to što očekujemo kada dođemo na sezonu, da ćemo zaraditi možda čak i duplu plaću jer se trudimo gostiti ljude kako treba, jednostavno to se na kraju ne isplati toliko jer upravo ti ljudi koji sve to vode, nije ih briga da li će za 5 ili 10 godina ponovo i ti isti ljudi doći. Stranci su u potrazi za poslom, a riječki ugostitelji zbog povećanja obujma posla tijekom ljeta u potrazi za dodatnom radnom snagom koja najčešće dolazi iz BiH, Srbije, Nepala, Bangladeša i Filipina. Povećava li se obujam posla tijekom sezone i treba li se povećati broj radnika kada turisti nahrle u Rijeku? Itekako. To za jedno sigurno 60%. Je li onda teže naći nego preko zime? Pa čak i nije, jer se onda javljaju ljudi čak iz Hrvatske, i iz Srbije, i iz Bosne. Onda znaju da je tu prilika da mogu nekako više zaraditi neki novac. Važno je naglasiti da je prema statistikama Riječkog zavoda za zapošljavanje trenutno najniža stopa nezaposlenosti u proteklih 20 godina. Ali broj traženih radnih dozvola za strance ove se godine popeo na više od 4.500. Po svemu sudeći, sezonski radnici će u budućnosti većinski biti stranci. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been, oh, ooh. The way that things have been, oh, ooh. Heartache from the pain, taking my message from the vein, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty. Započni budućnost u svom novom domu uz Erste Stambeni Kredit. Kad vjeruješ u sebe, vjeruješ i u nešto svoje. Vjeruj u sebe. Erste Banka.
Isperite nos snagom Jadranskog mora. Aquamaris ispire viruse i bakterije iz nosa koji mogu uzrokovati gripu i prehladu. Prirodna moć Jadranskog mora, dostupna svakome, svaki dan. Aquamaris, isperite viruse i bakterije iz nosa. Frizerski salon Meo nudi usluge ženskog, muškog i dječjeg šišanja. Sve tehnike pramenova, toniranja kose, keratinske trajne te svečane frizure. Od 2010. godine za vas smo na istoj adresi. Andrije Medulića 2. Vrijeme nam je za ljepše teme i goste iz poduzetničkog inkubatora Kaspi. S nama su Martina Voštić, dobar dan. Dobar dan. I Renato Stanković, dobar dan i vama. Dobar dan i vama. Ajmo za početak reći što je Kaspi, gdje se nalazi. Naravno, zbog toga smo i ovdje. Znači, poduzetnički inkubator Kaspi je prvi kastavski poduzetnički inkubator i jedan od prvih inkubatora općenito na našem području. On se nalazi u staroj jezgri i zapravo je po tome i poseban. Dakle, samim time što je u staroj jezgri, na neki način i u jednom obnovljenom objektu koji je zapravo jedna od najstarijih kuća u staroj jezgri, već to je ono samo nekakva posebnost. Druga stvar koja je posebna oko tog inkubatora je to da smo mi specijalizirani, dakle, za digitalnu i zelenu tranziciju kao i za kreativne i kulturne industrije. Znači, to je ono što nam je strateški kao gradu Kastvu važno i onda samim time je poduzetnički inkubator zapravo ima usluge i nekako usmjerava zapravo svoje korisnike u tom smjeru. Poduzetnički inkubator, za one koje ne znaju, služi u tome da zapravo pruži jednu uslugu usavršavanja poslovnih ideja u najkraćem mogućem smislu, što znači da ako postojeći poduzetnici, dakle tvrtke, obrtnici, iako najviše mali i srednji poduzetnici, ali oni koji tek možda misle postati poduzetnici, mogu doći kod nas, mogu pričati sa stručnjacima, sa postojećim poduzetnicima koji su uspješni i tako dalje i zapravo na neki način rafinirati tu svoju poslovnu ideju. I onda je naravno neka društvena korist od toga da zapravo imamo naravno uspješne, pogotovo male i srednje poduzetnike koji su na neki način onda u skladu sa tim našim smjerom, dakle digitalna i zelena tranzicija, kreativne i kulturne industrije. Koliko dugo postoji poduzetnički inkubator Kaspi i koliko je ljudi prošlo kroz njega? To je isto jedna priča koja je dosta uspješna samo po sebi. Dakle, grad Kastav je prije 2 godine dobio projekt, europski projekt, koji je bio vrijednosti oko 500.000 eura. I u sklopu tog projekta smo mi zapravo obnovili taj objekt. Taj objekt, inače, to nisam rekao na početku, ima nekoliko etaža, on ima prostorije, dakle, za sastanke, uredski prostor, coworking prostor, čak i 2 kuhinjice i nekakve zajedničke prostorije, tako da je stvarno ugodno raditi tamo. Dakle, prije 2 godine smo počeli sa tim projektom, osim uređenja samog objekta, radili smo i razvijali, dakle, sam program, s obzirom da nama je to prvi put, ali zapravo je općenito nekakav novitet na ovim područjima i u nekoj našoj kulturi. Tako da zapravo prošle godine smo mi počeli sa prvim pilot programom, imali smo 14 korisnika, što je više nego dovoljno, nam je negdje 10, recimo, optimalan broj, s obzirom da se radi jedan na jedan i s obzirom da je to vrlo sve specijalizirano zapravo i usmjereno prema korisnicima. Tako da evo, imamo i trenutno javni poziv otvoren, zbog toga smo zapravo nekako i došli ovdje, prvenstveno da zapravo upišemo još jedan, odnosno da potaknemo ljude da upišu naš program koji je, čini mi se, do ponedjeljka, dakle sada je rok. On je potpuno besplatan za sve korisnike, znači on uključuje niz pogodnosti, uključuje komunikaciju, dakle, sa svim navedenim stručnjacima i mentorima, uključuje jedan edukacijski program i naravno besplatno korištenje prostora. Tako da, evo,
mislim da je to više nego dovoljno. Jasno. Martina, možete nam nešto više o javnom pozivu za sam ulazak? Dakle, kome je namijenjen, tko se sve može javiti? Pa evo, Renato, pa možemo zajedno, da. Ovaj, kolegice, ja skupa radimo na tom programu već dugo vremena. Zapravo, program je namijenjen, dakle, svima koji su ili poduzetnici i početnici, što znači da unazad zadnjih 5 godina da su osnovali svoje obrte, tvrtke i tako dalje, ili oni koji tek žele postati. Dakle, ne postoji nikakva obveza oko ulaska, znači, odnosno u tom programu. Znači, oni se naprosto prijave, vrlo jednostavna prijava. Znači, preko maila se pošalje obrazac, izjava, kopija osobne iskaznice. To je nama dovoljno zapravo da procijenimo, naravno, opis poslovne ideje i tako dalje. Dakle, namijenjen je svima, s tim da prednost, to isto tako treba reći, imaju žene, nezaposleni i mladi, dakle do 35 godina. Tako da, i naravno da oni s područjem prebivališta, odnosno s prebivalištem na području grada Kastva, ali naravno isto tako bilo tko na području Hrvatske, tko želi doći kod nas i biti evo nekoliko mjeseci kod nas u programu, je više nego dobrodošao. Svi oni koji se bave nečime što bi spadalo u digitalnu ili zelenu ekonomiju ili kreativne kulturne industrije, također imaju prednost, ali evo ja mislim prošle godine smo stvarno vrlo blagonakloni bili prema svima koji su se javili, jer evo stvarno nam je stalo ono personalizirati zapravo to iskustvo korisnika, tako da evo pozivam da stvarno ono prijavite se dok još možete. Je li broj ograničen? Pa nama je postoji optimalan broj, ali kažem, mi ćemo se stvarno potruditi i uvijek se trudimo zapravo ono, kogod, ono, ako postoji interes, mislim, svi imaju interesu zapravo da imamo ono, poduzetnike koji zapravo znaju raditi posao, koji znaju specifične stvari, koji znaju bolje nego kad kreću zapravo u taj neki poduzetnički svoj put. Kaspi zapravo nisu samo prostori. Kaspi su ljudi koji mogu pomoći drugim ljudima da zapravo ostvare svoje nekakve ideje, održavaju se i razne radionice. Pa to je taj program koji smo kolegica zajedno zapravo nekako smišljali za ovu godinu. Tako je, znači, to su, rekli smo već, postoji taj program koji je specifično primjeren poduzetnicima, početnicima, znači sve što zapravo spada u poslovanje, znači marketing, znači ono dnevno poslovanje, komunikacija sa korisnicima, stvarno ono niz stvari, financije, kako dobiti financiranje i sve, ali onda naravno s obzirom da već imamo tako neku tih mrežu ono iskusnih i stručnih ljudi oko nas, onda se također trudimo zapravo da proširimo to neko iskustvo i svim onima koji nisu nužno u našem programu. Tako da evo, kolegica se onda malo više zapravo bavi sa tim dijelom, gdje onda u biti svi oni koji postojeći poduzetnici najčešće na području grada Kastva i svi drugi, onda mogu zapravo kod nas dolaziti. Imamo stvarno jako često im organiziramo radionice sa strukovnim udruženjima, ne znam s kim imamo potpisano, Hamag Bikro, Postupko, Erste Starter, Hrvatski zavod za zapošljavanje, Ericsson. Tako je, Ericsson. Tako, znači, ono, puno ono, vrlo bitnih ustanova i kuća koja s nama radi na tome. Tako da, jer, mislim, činjenica je da u biti taj poduzetnički inkubator nije jedina politika prema poduzetnicama. Mm. Vjerujem da svi građani i vaši gledatelji već znaju da je Grad Kastav ima jako kvalitetnu infrastrukturu upravo za poduzetništvo i za obrtništvo i jako smo ponosni na to sve. Tako da osim ovog javnog poziva koji je dakle, za poduzetnike, početnike i za ulazak u poduzetnički inkubator, evo upravo smo danas otvorili još jedan javni poziv za potpore poduzetnicima, a to će onda stvarno kolegica više evo, reći da ja ne pričam toliko. Može, pa evo ovako, danas je izašao upravo evo, pred jedno 2 sata znači javni poziv, tako je, putem kojeg poduzetnici mogu podnijeti zahtjev za potporu, međutim poduzetnicima to i nije neka novost. Naime, od 2006. godine grad Kastav je zapravo krenuo s programom poticanja poduzetnika, to je u početku bilo kroz subvencije poduzetnika, odnosno kamata na poduzetničke kredite, a od 2018. godine smo počeli s uvođenjem zapravo bespovratnih potpora. U početku je to bilo znači za subvencioniranje inicijalnih troškova pokretanja gospodarske aktivnosti poduzetnika početnika te za nabavu i ugradnju opreme i strojeva, pa onda tako nekako u komunikaciji s poduzetnicima 2019. odnosno iduće godine smo uveli još jednu mjeru, a to je subvencioniranje nabave i uvođenja, zapravo uvođenja IT sustava i aplikacija u poslovanje. Pa smo onda 2020. Nastojali nekako omogućiti izvore financiranja po znatno povoljnim uvjetima našim poduzetnicima. Tako smo ostvarili suradnju s Hrvatskom bankom za obnovu i razvitak i među prvim gradovima u Republici Hrvatskoj, a svakako prvi u županiji smo potpisali ugovor o suradnji gdje smo omogućili poduzetnicima suradnju na njihovim programima, znači za
poticanje mladih žena i početnika, investicije privatnog sektora, ali i od onog što svi bježe, obrtna sredstva. Evo, moram priznati da smo nekako svake godine nastojali uvesti nešto novo. 2018. godine, pa zaključno sa prošlogodišnjim programom, je odobrena je čak 81 potpora, ukupne vrijednosti oko 1.330.000 kuna, od čega je većina, gotovo 830, je otišla za potpore u vidu subvencija kamata. To su dakle nešto malo ipak ozbiljnije i konkretnije potpore, a oko 550.000 je dodijeljeno kroz 68 čak potpora za pokretanje ove aktivnosti, znači za zapravo ove bespovratne potpore, i to uglavnom koriste mikro i mali poduzetnici. Ove godine smo uveli dvije nove mjere, stalno, a to je subvencioniranje. Moramo pratiti, ali smo, tržište. Tako, ovaj put smo i osigurali malo više sredstava s obzirom na dvije dodatne mjere. A to je subvencioniranje troškova izrade projektnih prijedloga za sufinanciranje iz fondova Europske unije, ali i iz nacionalnih programa, pa nadamo se da će kroz to uspjeti namaknuti još dodatna sredstva, te subvencioniranje troškova izrada glavnog projekta sunčane elektrane. Evo, nastojimo, kao što smo rekli, uvesti nešto novo, biti u toku, omogućiti poduzetnicima nešto ipak povoljnije uvjete. Kažem, ove subvencije kamata su možda nešto konkretnije mjere, ali evo, poduzetnici se rado odazivaju, tako da ih pozivamo da od danas, evo, provjere na našim internetskim stranicama grada i na Facebooku, ja mislim već i, i bit će i od Kaspija, znači da mogu podnijeti ovaj zahtjev. Za bilo kakva pitanja, dodatne informacije, slobodno mogu mene kontaktirati, evo, slobodno broj telefona, e-mail, što god je jednostavnije i lakše. Nekako najviše poduzetnici ipak to vole telefonski, pa evo, pozivam ih. A sve informacije nalaze se na Kaspi.hr. Što je sve tamo, što se sve tamo može naći? Ba, općenito je jako dobar savjet građanima i vašim gledateljima da prate komunikacijske kanale grada Kastva, znači stranice grada Kastva i Facebook grada Kastva i stranice Kaspija, znači cijeli taj neki naš sustav informiranja, s obzirom svih ovih sjajnih prilika koje smo bili rekli. Dakle, tamo se nalazi sve ono što je potrebno za prijaviti se na oba dva ova javna poziva koja smo bili prezentirali. Znači, poziv, ponovit ću, za ulazak u poduzetnički inkubator, dakle, bez obveza, sa hrpu pogodnosti, rok je do ponedjeljka, dakle, sva ljudi, prijavite se, i naravno poduzetnici svi postojeći koji su, naravno, već i znaju za ove mjere, ali i za one koji su možda tek saznali, da se, dakle, da pogledaju na našim stranicama sve te potrebne nekakve obrasce koje treba ispuniti, kao sve druge informacije. I evo, ja bih svakako dodala, s obzirom da je jedno 850 poduzetnika, znači 300 obrta i ostalo su trgovačko društvo, je li je na našem području, pa onda nastojimo da zapravo ne mogu se svake godine prijaviti, tako da što veći broj poduzetnika ipak dođe na red. Prijava je vrlo jednostavna, obrazac je na svega jednoj stranici i može se prijava podnijeti putem e-maila, odnosno od ove godine isključivo putem e-maila. Da, prprčkala sam malo prije emisije i vidjela sam da je sve zapravo jako jednostavno. Da. Mislim, to je ta digitalna tranzicija. Ideja, ne, znači to je kao, apsolutno. I to je ta digitalna tranzicija za ne. Mislim, isto kao javna uprava, da trudimo se što više olakšati zapravo sve nekakve naše usluge i stvari koje radimo. I u tom smislu, možda jedna od stvari koje isto valja spomenuti je da mi isto nećemo stati samo na ovom. Dakle, mi smo zapravo prije nekoliko tjedana prijavili naš prvi Interreg, odnosno prvi Interreg projekt sa, dakle, između Hrvatske i Italije. To su bilateralni projekti koji na neki način zapravo omogućavaju, dakle, hrvatskim i italijanskim partnerima da unaprijede, dakle, ili svoje znanje ili znanje, dakle, svojih građana, poduzetnika i tako dalje. Mi smo zapravo išli sa tim da stvorimo konzorci, dakle, Trst, jedna općina Nardo koja se nalazi na jugu Italije, Cres, dakle, kao predstavnik otoka, i naravno Rijeka kao on sa najvećom infrastrukturom. I mi smo tu zapravo išli kao nositelji zapravo, odnosno predvodnici tog konzorcija, prijavili tu prijavu. To je prijava vrijedna, dakle, oko 1,5 milijuna eura, dakle, stvarno jako vrijedan projekt za kojeg se nadamo da ćemo ga dobiti, koji će zapravo omogućiti, dakle, ne samo da svi onda dolaze kod nas u Kastav, nego također da svi iz ovih navedenih gradova dolaze kod nas u Kastav, ali onda i da naši korisnici, dakle, i naši poduzetnici i svi drugi koji su dio tog sustava mogu odlaziti zapravo na razmjene, dakle, i pronaći investicije i vidjeti kako druga tržišta funkcioniraju, tako da
Da, u svakom slučaju, lijepe stvari se rade kod nas u Kaspi. Super. Evo, Kaspi.hr je adresa koju treba posjetiti. Hvala što ste bili s nama. Želim vam uspješnu poduzetničku godinu s puno prijavljenih. Hvala vama što ste nas zvali. Evo i mi vama isto želimo puno sreće. Hvala. A mi iz Kastva selimo u Viškovo, gdje je izrađen novi roto. Cijela investicija vrijedna je više od 1 milijun eura. A za kraj današnjeg Planeta Ri pogledat ćemo rubriku Žuc. Hvala što ste i danas bili s nama. Uživajte u vikendu. Nova emisija Županijske uprave za ceste odvela nas je u Viškovo. U najvećoj općini u Primorsko-goranskoj županiji završena izgradnja 5. rotora. Drago mi je da mogu najaviti ovu emisiju, dakle upravo sa mjesta gdje pred godinu dana su počeli radovi. Riječ je o složenim radovima, dakle ovdje je sada vidite kružni tok, međutim nije ovdje bilo riječ samo o kružnom toku, osim kružnog toka i vodovod i kanalizacija je izgradio svoje cijevi u sklopu urbane aglomeracije. Općina Viškovo je uredila hortikultura, a također i HEP je postavio novu rasvjetu. Ovo je križanje jedno od najfrekventnijih u Viškovu i svojedobno su se na njemu stvarale velike gužve. Ovako je to izgledalo prije godinu dana. Pred godinu dana smo imali ovdje situaciju gdje je bilo vrlo nesigurno raskrižje. Danas je to jedno suvremeno, moderno raskrižje. Dakle, tu je svakako povećana sigurnost prometa. Također je dat je naglasak na pješacima, tako da se povećala i zaštita samih pješaka. A ono što je moguće vidjeti, dakle, imamo i puno više pješačkih komunikacija. Dakle, u svakom slučaju riječ je o jednom lijepom objektu, odnosno ovdje riječ o situaciji gdje je općina Viškovo ovim kružnom tokom na neki način dobila i povećala ljepotu svog mjesta. Danas je to moderno kružno raskrižje koje se pokazalo kao najbolje rješenje za poboljšanje protočnosti i sigurnosti svih sudionika u prometu. Riječ je ovdje o radovima koji su iznosili oko 8 miliona kuna, dakle nešto više od 1 milijun eura, pri čemu valja naglasiti da u investiciji su sudjelovali osim Žuci i općina Viškovo sa nekih pola milijuna eura, odnosno 4 miliona kuna. Ovaj ostatak su pokrili vodovod i kanalizacija. Ponavljam, kroz urbanu aglomeraciju postavljene su vodovodne cijevi, a također je i HEP sudjelovao sa svojom rasvjetom. Dakle, ovdje smo dobili modernu rasvjetu gdje je ovo raskrižje, odnosno kružni tok, iznimno dobro pokriveno, odnosno osvjetljeno. Promet se za vrijeme trajanja radova nije prekidao. Budući da je ovo vrlo frekventno područje, općina Viškovo, kao što znamo, je općina sa najviše stanovnika, tako da nismo smjeli dozvoliti da se radovi, odnosno promet, da se ne odvija. Tako da uz dobru prometnu signalizaciju, uz izvođača koji je odlično odradio, nije se prekidao promet. Danas možemo reći, ponavljamo, da smo dobili jedno sigurno raskrižje, dakle sigurno prometnicu, gdje se svakako i povećala protočnost, jer je ovdje bilo problem i ulaska u samu prometnicu iz smjera ovdje što vidite malo dalje. Dakle, danas je to doista jedno sigurno raskrižje i povećala se sigurnost pješaka. U općini Viškovo jako su zadovoljni učinjenim. Uz novi rotor, cijeli je okolni prostor vizualno i funkcionalno osuvremenjen. Možemo vam pričati onako dva segmenta, dakle i estetski sve drugačije izgleda, naravno prometno je vrlo bitno. Evo prvo, kako su reakcije mještana? Pa reakcije mještana sve, moram reći, dakle vrlo pozitivne. Dakle, ja još nisam čuo neku negativnu reakciju, dakle samo pozitivno. Dakle, sviđa mi se prvenstveno što smo uredili na neki način i centar Viškova, dakle i hortikulturno. Dakle, tu smo, vidite, dakle, obnovili spomenik antifašistima, dvije biste, dakle, posadili smo drvorede i ove široke pješačke površine, to je ono zapravo što im se najviše sviđa. A da ne govorim, dakle, što se tiče sigurnosti, dakle, u prometu, pogotovo za pješake, gdje su dobili puno veće, šire pješačke površine, a i za vozača, dakle, tu je raskrižje kroz koje je znalo dnevno proći do 18.000 vozila. Dakle, ono je sad puno protočnije nego što je bilo prije, pogotovo iz smjera Madenića. Evo, nekako sve izgleda veće.
Je, izgleda veće, dakle, ono što sam rekao, dakle, mi smo imali u pripremi ovog projekta nekoliko idejnih rješenja, odlučili smo se za ovo, dakle, prvenstveno da proširimo ove pješačke površine i da zapravo na neki način promijenimo vizuru ovog centra Viškova, dakle, da hortikulturno, urbanistički i ambijentalno to uredimo. Nadam se da smo uspjeli, dakle, da je raskrižje samo po sebi izgleda, dakle, je protočnije i bolje, ali ono što je važno, dakle, sve pješačke i javne površine u opsegu smo uredili i mislim da izgledaju dobro. Evo, i ko je bio zadužen za hortikulturu? Pa cijeli tim stručnjaka je radio, ja bih rekao, novo raskrižje, dakle, ne samo prometni stručnjaci, nego, dakle, i arhitekti i krajobrazni arhitekti. Što se tiče arhitektonskog rješenja, dakle, isto je, dakle, dijelo arhitektice Maje Matulje, a što se tiče krajobraznog uređenja, dakle, to je napravila gospođa Zrinka Brajan. Naravno, i mi iz općine smo sudjelovali, dakle, s sugestijama i prijedlozima. I nadam se da je dobro ispalo. Ono što, evo, sad željno svi očekujemo je proljeće, dakle, da se ova naša stabla kojih smo posadili, dakle, ovi drvoredi, da se jednostavno prolistaju i da to sve zajedno zazeleni i da nam procvjeta. U sklopu radova u centru Viškova postavljena je i nova skulptura. U sklopu uređenja kružnog raskrižja, dakle, evo vidite, tu iza mene je postavljena i skulptura Antonija, dakle, rad akademskog sklipara Silvestra Ninića, dakle, zajednički sa udrugom Halubajski zvončari smo, dakle, našli lokaciju i zajednički realizirali postavu ovu skulpture. Ono što je važno reći, dakle, i sam središte rotora je, dakle, uređeno, dakle, na način da simbolizira, dakle, našu najvrijedniju tradiciju, a to je zapravo tradicija Halubajski zvončari i, dakle, na neki način smo pokušali, tu vidite, jednu napraviti monarsku majicu i facol, mislim da evo i to su naši mještani, dakle, prepoznali i pozdravili, dakle, s tim se dičimo. Evo, i za centralni spomenik mnogi pitaju je li novi, nije novi, ali je itekako došao sad do izražaja. Tako je, dakle, mi smo i dvije skulpture, dakle, skulpturu Ivana Matetića Rongova i Vitomira Čerole Paje, kao i centralni spomenik, dakle, koji je posvećen narodnooslobodičkom ratu, dakle, i žrtvama fašističkog terora, dakle, za potrebe ovog rekonstrukcije raskrižja morali ukloniti, napravili smo restauraciju i vratili ih nazad. Tako da mnogi misle da su nove, nisu nove, one su samo zapravo dobile jednu primjereniju poziciju, dakle, jednostavno sad su puno vidljivije. Ja bih rekao, dakle, ono na neki način će i postati isto tako i simbol centra Viškova i samog Viškova. Evo, postavljen je i novi videonadzor. Je, u sklopu rekonstrukcije, dakle, izmijenili smo kompletno sve instalacije, dakle, u obuhvatu raskrižja, dakle, i energetske instalacije, vodne instalacije, dakle, izgradili smo novi sustav kanalizacije ovdje, postavili smo novu javnu rasvjetu, ali i videonadzore, dakle, koji imaju dvojaku funkciju. Prvo je, dakle, zaštita, dakle, ovog novo uređenog centra mjesta, a druga funkcija, dakle, putem ovog sustava kamera ćemo moći, dakle, vršiti kontrolu brojanje prometa, sve ono što nam je važno kako bi mogli, dakle, planirati nekakve daljnje prometna rješenja u Viškovu. Novi rotor obišao je i župan Zlatko Komadina. I drago mi je da se uredilo urbanistički ovaj dio. Pamtimo ovo područje prije uređenja i drago mi je da baštinite svoju tradiciju ozvončara, ali svoju bogatu antifašističku povijest s ovim spomenicima ovdje. I ono što mogu reći, to sam i već spominjao, mi smo dužni urediti još ovu glavnu cestu od Rijeke do Viškova, ali to možemo napraviti kao uprava za ceste tek kada se riješe infrastrukturni radovi na toj prometnici od grada Rijeke prema Viškovu, znači nakon što se polože cijevi, može se urediti parter ceste i to ćemo napraviti kao što smo napravili i što smo obećali veliku obilaznicu Viškova. I Viškovo, po mom mišljenju, danas je sasma drukčije i kvalitetnije u prometnom i komunalnom smislu nego što je bilo jučer, da tako kažem. Čestitam svima koji ste dali svoj doprinos i sa željom da još napravimo nekih dobrih stvari na Viškovu. A dobrih stvari uskoro će biti i u drugim gradovima i općinama u Primorsko-goranskoj županiji, jer dolaskom proljeća i radovi žuca će se pojačati. Mi smo doslovno do jučer pripremali natječajnu dokumentaciju, objavili smo javna nadmetanja kroz našu stavku izvanredno održavanje, tako da evo prvim danima proljeća nastupaju iznimno visoki i veliki radovi za ŽUC. Ono da malo ponovim, dakle, ŽUC ima proračun nekih 85 miliona kuna, od toga pola je za redovno održavanje, pola za izvanredno održavanje. Često naglašavam da mi pokušavamo ravnomjerno ulagati u sve prometnice na području naše županije, tako da ćemo to raditi i ove godine, tako da imamo radove i na području Gorskog Kotara, i na otocima, i u Liburni, dakle svugdje, upravo da te prometnice u našoj županiji budu ravnomjerne kvalitete. S novim informacijama iz ŽUC-a javit ćemo se za mjesec dana.